Jelena Krpan, izvolite. Srdačno pozdravljam sve prisutne. Za početak bih zahvalila gospođi Sanji Tamarut na postavljenom pitanju. Drago mi je da je javnost dobila informaciju o tome. Moje pitanje se odnosi, namijenjeno je pročelnici Upravnog odjela za socijalnu politiku i mlade. To je pitanje koje sam već postavila, međutim nisam zadovoljna odgovorima koji su do sada mi dostavljeni. Dakle, radi se o smještaju beskućnika. Županija je već u prvom odgovoru rekla da ima nekakve stanove u posjedu koje će onda u suradnji sa jedinicama lokalne samouprave i socijalnim planovima prenamijeniti. Tu se napominjalo da će se u tome voditi dakle i briga o beskućnicima. U međuvremenu sam tražila povratnu informaciju je li išta učinjeno. Dobila sam informaciju da je jedan županijski stan u Lokvama namijenjen za korištenje Doma za psihički bolesne odrasle osobe Turnić za potrebe vaninstitucijske skrbi. To je pohvalno i drago mi je da se ide na vaninstitucijsku skrb. Međutim, to nije bilo ono što sam ja pitala. Ovdje stoji napomena da županija smatra da bi se dakle u buduće moglo na sličan način raspolagati sa neiskorištenim nekretninama. Pretpostavljam da se tu onda mislilo da bi se to koristilo i u slučaju beskućnika. Međutim, evo ja još uvijek nemam povratnu informaciju hoće li i kada županija barem jedan svoj stan ili prostor ili bilo što prenamijeniti za korištenje smještaja beskućnika. Još jednom ću samo objasniti zašto to pitam. Imamo 2 prihvatilišta, oba prihvatilišta prihvaćaju isključivo osobe muškog spola zbog zakonskih odredbi i znamo zašto. Pitanje smještaja žena nije riješeno i nikada nije bilo riješeno. Postoje neka vatrogasna rješenja koja zapravo rade ljudi dobre volje. Međutim, institucija nijedna trenutno nema nikakvo rješenje. Najveći problem je po meni smještaj obitelji beskućnika. Znamo koliko je blokiranih ljudi i koliko ljudi je u ozbiljnoj situaciji da završi već idući dan na cesti. Znači, ako roditelj ostane bez posla, to su ozbiljni problemi. Tada samo otac ima pravo smještaja, a majka, ako je žrtva nasilja, smjestit će je, a ako nije žrtva nasilja, onda pak nema nikakve mogućnosti za nju, a djecu pak preuzima socijalna skrb i ide na udomljavanje. Dakle, mislim da je doista problem ozbiljan i ja molim povratnu informaciju, dakle, hoće li i kada županija nekakav svoj prostor prenamijeniti za tu svrhu ili barem hoće li i kada razgovarati sa gradom pa da u suradnji s gradom ponude bilo kakvo rješenje ovog problema. Hvala. Poštovana gospođo Krpan, reći ću najprije u uvodu da doista nije u nadležnosti županije rješavanje pitanja beskućnika, no unatoč tome županija redovito financira 2 prihvatilišta. U pregovorima sa prihvatilištem Svetog Vinka Paulskog dogovaramo da oni osiguraju jedan dio prostora za žene beskućnice. Međutim, do sada nismo uspjeli to riješiti s njima. Prema mojim saznanjima, grad Rijeka jednako tako pokušava određene stanove dati u tu službu, u tu funkciju. Županija Primorsko-goranska nema na području grada Rijeke stanove koje bi mogla dati u funkciju. Ali evo šta smo napravili. Napravili smo nešto s čime se nisam još htjela pohvaliti, ali kad ste već sad pitali, pa ću vam reći da je osnovana socijalna zadruga. Jedan od osnivača te socijalne zadruge koja se zove NEMO, 23.7. je osnovana, je i udruga koja se bavi, koja je prihvatilište za beskućnike, udruga Oaza. Upravo zato što smo Domu za psihički bolesne odrasle osobe dali na korištenje stan u Lokvama, dom je nama uz partnerstvu dao da prostor u Radočaju, dakle za područje Gorskog kotara, ćemo urediti sredstvima županije gdje će se osigurati smještaj rehabilitiranih ovisnika i njihova radna mjesta i jednako tako i beskućnika. Nadalje, županija sa 2 stana koja trenutno ima isto tako na području Gorskog kotara, to je još jedan u Lokvama, jedan u Skradu, razmatra mogućnost da li jedinicama lokalne samouprave bi to bilo korisno i u takve svrhe, dakle za smještaj nekakvih obitelji. Ono što mi možemo na području jedinica lokalne samouprave gdje imamo svoje stanove u vlasništvu. Kažem, na području grada Rijeke nemamo takve stanove, a ova 2 stana na području Gorskog kotara sada razmatramo da li su jedinice lokalne samouprave
u dogovoru sa centrima za socijalnu skrb utvrdili potrebe da se daju i na to korištenje. A kažem, Radočaj ćemo do kraja godine urediti, od sljedeće godine će i beskućnici moći koristiti taj prostor. Zahvaljujem. Je li vas dijelom barem zadovoljava taj dio? Ne, mi ovdje nećemo raditi razliku. Moram reći da meni nije jasno zašto rade prihvatilišta razliku. Ja sam ih pitala u par navrata zašto rade razliku i ne daju dio svog kapaciteta na korištenje ženama. Ja jedini razlog koji mogu iz toga polučiti, obzirom da skoro 30 godina sam radila u djelatnosti socijalne skrbe, je što je populacija ženska 3 puta teža za bilo kakav oblik resocijalizacije. Da li je to njima dodatni problem zbog nedostatka stručnog kadra ili nešto, ne znam. Ja sam i ovo prihvatilište naše za beskućnike molila sad kad im financiramo radna mjesta, da doista jedan dio svog kapaciteta, 4 do 5, jer ne trebaju veće potrebe, nisu od toga, da ustupe i ženama, međutim oni se ne odlučuju za to. Mi im to ne možemo nametnuti jer mi nismo njihovi osnivači. Zahvaljujem. Dopunsko pitanje. Pa evo dakle da riješimo tu smutnju zapravo zašto ženske osobe ne mogu biti u prihvatilištu niti u jednom u gradu Rijeci. Zato što prema zakonu, dakle moramo se držati zakona, moraju imati odvojen sanitarni čvor. Toga niti u jednom od ova 2 prostora nema. Također mora posebno biti ženski sanitarni čvor, posebno muški sanitarni čvor. Posebno ženska soba, posebno muška soba. Znači ako bi se išlo na tu mogućnost da se u prihvatilište Ruže Svetog Franje nema jednostavno fizički takvih mogućnosti, a prihvatilište Oaza, koliko sam razgovarala s njima, možda bi to i mogli napraviti, ali onda bi izgubili bitno na kapacitet. Jedno vrijeme je bilo predviđeno, međutim mislim da to na kraju ipak nije bilo u skladu sa zakonom i ako bi odvojili posebnu sobu koja će biti ženska i ako će oni imati recimo 4 kreveta u toj sobi koja će biti u jednom trenutku popunjena, u jednom trenutku prazna, a s druge strane imamo mušku populaciju koja trenutno, znači 14 kreveta Kolegica postoji. Krpan, ovdje je pitanje, prvo nije u nadležnosti županije, drugo tumačenje propisa, sad zbilja ne moramo slušati. Pa s obzirom da je pročelnica rekla da nije jasno, ja sam htjela pojasniti. Pod pitanje pojašnjavanja uz kavu. Ako imate pod pitanje, onda može. Izvolite. Evo, ovaj dio dopune, sve ustanove socijalne skrbi imaju propisano standarde da moraju biti sanitarni čvorovi odvojeni. Ja i dalje mislim, i zato sam rekla da mi nije jasno, da to nije toliko velika investicija da se na zahtjev prihvatilišta to ne bi moglo odraditi. Ali nama se nijedno od ta 2 prihvatilišta koja sufinanciramo nije obratilo sa takvom zamolbom. Da oni nama upute molbu da im treba za uređenje sanitarnog čvora i pregrađivanje prostora, da sadašnji kapacitet od 20, recimo bude 15 za muškarce, 5 za žene ili kako god već oni procijene, mislim da to ne bi bio nekakav takav veliki zahvat, da se dio od tih sredstava, a mi smo znači sredstva njima isključivo namijenili za radna mjesta, ali mogli su oni napisati da je njima prioritet i taj, jer nemaju gdje smještati ženske korisnice. Samo zato sam rekla da mi nije to jasno, jer svaka ustanova socijalne skrbi odlučuje sama i onaj koji je u djelatnosti socijalne skrbi koji je kapacitet potreban korisnicima. I onda bih htjela nešto reći, da županija u biti radi sa nekim, jel tako, sa udrugom ili sa ustanovom, radi za nekoga, za svoje građane, ali ne radi umjesto nekoga. Ne možemo mi umjesto prihvatilišta poslati zahtjev sami sebi i da mi procjenjujemo da toliko ima. Oni ako se obrate doista sa zahtjevom koja sredstva su im potrebna da naprave takav sanitarni čvor, mi ćemo u okviru ovih sredstava koje sada dajemo za to vrlo jednostavno napisati ugovor da su ta sredstva namijenjena za pregradnju spavaonica i za uređenje sanitarnog čvora.